Suvremena tehnologija cloud danas u mnogome olakšava rad znanstvenicima i poslovnim ljudima. Podrazumijeva uporabu računarnih tehnologija temeljenih na internetu, odnosno cloudu. Na taj se način korisnicima omogućuje pristup informacijskim tehnologijama bez posebnog znanja i stručnosti. Skupina naših znanstvenika, zahvaljujući svojem inovativnom Camp Cloudu, osvojila je prestižnu nagradu i tako stala uz bok vodećim europskim ICT tvrtkama koje rade na razvoju te sofisticirane tehnologije. Utrošili smo puno vremena, utrošili smo i tražili smo razno razna tehnološka rješenja koje će nam omogućiti da uslugu iz oblaka koja je tipično namijenjena za velike sustave, znači podrazumijeva velik broj korisnika, prilagodimo nečemu manjem, a da to i dalje ostane efikasno i cijenu učinkovito. To je bio osnovni izazov. Camp Cloud se među ostalim može primijeniti i u nastavi, te omogućiti studentima i nastavnicima bržu i kvalitetniju komunikaciju.